Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pitanje onečišćenja zraka bilo je glavna tema sastanka premijera Andreja Plenkovića s predstavnicima Brodsko-posavske županije, grada Slavonskog Broda te građanske inicijative za čisti zrak. Kako je istaknuo premijer, krajnje je vrijeme da se poduzmu konkretni koraci u rješavanju ovog problema te da se građanima Slavonskog Broda osigura ustavom zajamčeno pravo na čisti zrak. Ono što je s aspekta vlade jasno da je ovo prioritetno pitanje na koje moramo pronaći odgovor u cilju zaštite zdravlja svih građana Slavonskog Broda, zaštite zdravlja djece, budućnosti i normalnog funkcioniranja grada. Nekoliko je razina rješavanja problema. Već smo ovo pitanje emancipirali u razgovorima i sa predsjedateljem Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, gospodinom Zvizdićem, sa članovima predsjedništva. Temu ćemo emancipirati preko Europske komisije kroz provedbu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, osobito one instrumente koji se odnose za zaštitu okoliša između Europske unije i Bosne i Hercegovine. Direktnim razgovorima sa vlasnicima rafinerije Broda, ali isto tako i našim internim mogućnostima, posebice sa Plinacrom, sa Janafom, sa svim akterima koji mogu pomoći u rješavanju ovoga problema. Svi djelatnici, poslovni partneri i prijatelji Brodske Posavine okupili su se jučer na božićnom domjenku. Prilika je to bila već tradicionalno na kraju godine ispisati završni račun. Naime, kako su istaknuli, za njih je još jedna uspješna godina. Tako i ovoga puta isplaćena 13. plaća, a djelatnicima s dugogodišnjim stažom dodijeljene su jubilarne nagrade. Svi su, kao što ste i sami rekli, ove godine dobili sve svoje plaće redovno, sve ono što je po kolektivnom ugovoru je isplaćeno, evo i sada na kraju godine i tu 13. plaću kao i prošle godine, kao evo nagradu svim zaposlenicima, jer naravno bez svih tih 160 ljudi i kooperanata koji su radili s nama i naših dobavljača ne bi mogli sve to skupa napraviti, tako da evo još jednom svima njima hvala i idemo na godinu ponovo u nove pobjede. A i nagrađivana novogradiška tvrtka Elda sinoć je održala prigodni blagdanski domjenak koji je bio prilika za rezime godine. Prema riječima njezinog predsjednika uprave, godina je za ovu tvrtku bila iznimno uspješna. Naime, za čak 80% bolje je poslovala nego lani, prešavši magičnu cifru od 20 milijuna ukupnog prihoda. Uz blagdanski domjenak tvrtka je otvorila izložbu portreta slikara Drage Matoševića. Inače, Elda je osnovana 1993. godine, a ispočetka se bavila proizvodnjom elektroničkih uređaja. Na pokretanje posla s e-cigaretama Marenić se odlučio nakon što mu je prije 7 godina na sajmu u Las Vegasu taj proizvod pokazao jedan kineski inovator. Ja volim odmah preći na slike budućnosti. Iduće godine krećemo sa izgradnjom nove tvornice. Znači, znate da smo ove godine završili tvornicu u Industrijskom parku. Moja jedna od tih naših zapravo obiteljskih želja je, dugi niz godina smo čekali na građevinsku dozvolu u naselju Zrinskih. Konačno smo i tu dozvolu dobili i negdje u 3. ili 4. mjesecu, a nakon provedenih natječaja krećemo u gradnju nove tvornice, koja će zaposliti minimum 30 novih ljudi. U odgođenoj utakmici 7. kola košarkaške lige Slavonije i Baranje, juniori Slavonskog Broda 1946 su na domaćem terenu sa 68-58 bili bolji od Đakova. Iz rezultata je vidljivo da su se jedni i drugi više orijentirali na obranu koju su u ovom susretu bolje igrali Brođani. U posljednjih 5 minuta mladi Brođani su preko Bertolovića, Rašića i Jukića odigrali jako kvalitetno, te im je to donijelo 3. pobjedu u prvenstvu, dok su Đakovčani upisali 4. poraz. Od igrača Krunoslava Rimca je Leo Bertolović zabio 29, Sandro Rašić 17, a Mateo Jukić 12 koševa. Pratimo juniorsku ligu, jako je zanimljiva, znači nema izrazitog favorita, svakog može dobiti jer su, i sve su utakmice ovako u 10 razlike i tako da imamo mi tu još neku svoju šansu, iako sam rekao i prije da je nama prioritet, znači kroz sljedeću godinu da sa ovom generacijom 9-9 ili 2000 i mlađe da probamo doći do prvaka regije s juniorima.
Do kraja dana nas očekuju niski oblaci i magla, ponegdje uz vrlo slabe oborine koje se mogu smrzavati na tlu. Vjetar većinom slab, najviša dnevna temperatura između -2 i -3 Celzijeva stupnja. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i ugodan nastavak dana.